Već desetljećima Samoborci i posjetitelji brojnih kulturnih događanja u gradu čekaju da u koncertima, predstavama, izložbama, priredbama i drugim manifestacijama mogu uživati u za to primjerenom prostoru. Uskoro će se želja mnogih Samoboraca i Samoborki ostvariti. Započeli su radovi na obnovi zgrade Hrvatskog doma i Samoborskog kina. Želja Samoboraca je već dugi niz godina da se ovdje, da Samobor dobije prije svega jedan reprezentativni prostor, jer ovo već dugo godina nije reprezentativni prostor, iako je bilo puno i emotivnih stvari iz čega se događalo sve u prošlosti i puno raznih ideja koje bi promijenile vizuru grada, protiv čega smo se mi od samog početka političkog djelovanja borili. Eto, dočekali smo i financijsku mogućnost i u principu vrijeme kada je ovo došlo na red i Samobor će napokon, nakon dugog niza godina, dobiti jedan prostor kojeg će moći koristiti prije svega Samoborci, prije svega udruge iz kulture, jedan prostor koji će biti na ponos svim Samoborcima kakav Samobor zaslužuje. Ovom rekonstrukcijom kino će dobiti posve novi izgled. Jednako kao i galerija Prica na katu. Vrijednost preuređenja Samoborskog kina vrijednost je oko 4,5 milijuna kuna bez PDV-a. Je rok nekakvih 9 mjeseci i nadam se da će u tih 9 mjeseci to biti sve skupa napravljeno i da ćemo na sljedeću svečanu sjednicu povodom sljedećeg rođendana, odnosno Dana grada, za godinu dana svi skupa se okupiti tu i proslaviti rođendan našeg grada u novobnovljenim prostorima Hrvatskog doma. Sama zgrada stara je 77 godina. Zaštićena je od strane konzervatora kao dio povijesne urbane cjeline grada Samobora, pa je i pristup njezinoj cjelovitoj obnovi bio itekako zahtjevan za sve sudionike u procesu izdavanja dozvola potrebnih za ovako opsežan projekt. Mi smo i krenuli od činjenice da smo željeli zapravo samo promijeniti stolice, no shvatili smo kada smo sa strukom sjeli da jednostavno je ovo prostor građen nekada davno i da naprosto danas sve stolice koje se nude na tržištu nije moguće staviti, odnosno pozicionirati na ovakvu vrstu poda i eto, sjeli smo sa strukom i krenuli. Naravno, tada smo shvatili da moramo cjelokupni prostor rekonstruirati, a ono što smo željeli, što je gradonačelnik istaknuo, što nam je uvijek bila misao vodilja, je da taj prostor ostane vizurom takav kakav je u ovome prostoru, što i nalažu određene odredbe koje štite ovaj prostor, jer je to u zoni kulturne baštine, a naravno ovdje nas je puno odredila i protupožarna zaštita koja je dosta toga diktirala, pa evo sukladno tome će biti postavljene i stolice svojom veličinom u ovaj prostor. Tu bismo trebali u budućnosti imati oko nekih 250 sjedećih mjesta. Dakle, u prvom dijelu prostora će biti one u ravnini posložene, a u ovom drugom dijelu prostora će one se postaviti amfiteatralno. Ono što će biti, dakle, pozornica će isto tako se malo urediti da bude puno kvalitetnija, odnosno svojom vizurom prilagođena svim onim potrebama koje se ovdje odvijaju. Ravnateljica Pučkog otvorenog učilišta Jelena Vojvoda s velikim je zadovoljstvom istaknulo kako je u dosadašnjem prostoru Pučkog otvorenog učilišta uspjelo organizirati više od 500 različitih kulturnih događanja. Dakle, u proteklih godinu dana je Pučko otvoreno učilište organiziralo preko 500 različitih kulturnih događanja. Tome se još treba pribrojiti i oko 100-tinjak kulturnih događanja koje su organizirali različiti kulturno-umjetnička društva, ansambli i ostala udruženja kulturna sa kojima surađujemo. Samoborci u proteklih nekoliko godina sve više idu na kino projekcije u svome gradu. Mi smo u zadnjih 3 godine udvostručili broj posjetitelja na kino projekcijama. On sada iznosi nekih 18.000 posjetitelja godišnje, a ukupan broj posjetitelja na ovih 500 kulturnih događanja koje sam spomenula je nekih 38.000 posjetitelja. To nam daje snagu da vrlo jasno i dalje organiziramo programe koji podržavaju ne samo američku filmsku industriju ili neke druge iz zapada uvezene, ne bih čak rekla niti umjetničke uratke, ali da dajemo podršku hrvatskoj industriji, hrvatskoj filmskoj industriji. Tako su recimo među najposjećenijim programima upravo premijere hrvatskih filmova u ovoj dvorani i jednako tako evropski filmski program koji zaslužuje svoje mjesto u kulturnoj filmskoj umjetnosti.
Ovom prigodom gradonačelnik Beljak podsjetio je na značaj Hrvatskog doma za kulturu i općenito društvenu povijest grada Samobora, te s prisutnima podijelio i svoje impresije iz mladosti vezano uz kino i tadašnju knjižnicu na katu zgrade. Svi Samoborci su emotivno vezani, posebno mi sada već malo u nekim srednjim godinama uz ovo kino koje je imalo svoje uspone i padove. Ovdje su održavane, ovdje sam prvi puta nastupao u javnosti još kao dijete u osnovnoj školi, kao sudionik samoborskog folklora, tadašnjih smotri. To je bilo za vrijeme one države, ali bilo jako lijepo. Tu su naravno bili prvi filmovi koje smo gledali na velikim ekranima, tu su bile prve matineje. Nekada, što se Jedi vjerojatno dobro sjeća, se tražila karta, tu su čak postojali, vjerovali ili ne, danas je to vama mlađima malo teže zamislivo, šverceri karata, dakle tu je bila kasa, oni koji su bili spretniji su došli prvi pa su onda prodavali karte po skupljim cijenama, dakle takva je bila potražnja. Samoborsko kino je u drugoj polovici 80. godina bilo i na neki način centar okupljanja mladih. To su bila vremena kada je tu bilo sve zadimljeno, kada je to ličilo na jednu diskoteku. Iako nije bila diskoteka, dakle po zimi u ovom parku na Trgu Matice Hrvatske koji se prije drugčije zvao, neću sad to spominjati, ali i to se sjećam, se okupljala samoborska omladina, nije bilo slobodnih mjesta na klupama, onda kad je bilo malo hladnije, on se sve preselilo tu u ovaj hodnik kino dvorane. Eto, ja se toga naravno dobro sjećam. Vjerojatno se nešto stariji od mene sjećaju još bolje. Po svemu sudeći, Samoborci će za manje od godinu dana dobiti svoj novi hram kulture u centru grada.